Brojne tvrtke prepoznale su kvalitetu naših proizvoda. Prepoznajte ih i vi. Tinte, toneri i sav uredski materijal po povoljnim cijenama. Mogućnost dostave u cijeloj Hrvatskoj. Epitoneri. Dragi gledatelji, razgovaramo sa Dinkom Pintorićem, još uvijek aktualnim gradonačelnikom Siska. On se nada da će to tako ostati od ponedjeljka. Dobro vam večer. Dobro večer i vama. Kako ste? Prilično dobro. Kod vas uvijek dobro osjećam. Malo smo se nasmijali kad smo gledali ovaj spot o ovrhama i malo razgovarali dok su trajale reklame. Pa smo u prošloj emisiji, naš gost je bio dr. Rajko Ostojić, kandidat za zagrebačkog gradonačelnika. Onda smo konstatirali da je dobrim dijelom se dogodilo da u Zagrebu je on postao žrtva ove vladine politike, pa je bilo i ne toliko da Bandić i drugim kandidatima, koliko ne, recimo, vladinoj politici i svemu ovom što se donijelo i ponašanju od premijera pa do nekih ministara koji ljude samo straše, uvijek su namršteni i na kraju se sve pretvori čak i u vrijeđanje građana. Mislim da je konstatacija sasvim na mjestu. Nije to samo slučaj Zagreb. Dakle, kao prvo, ja izuzetno cijenim kolegu Milana, dakle, ja smo si jako dobri, pa ću se suzdržati komentiranja Zagreba, ali ja vam mogu reći na primjeru Siska ili nekih gradova koji isto tako dijele na neki način sudbinu Siska, posebno gospodarsku, da jednostavni ljudi ne mogu tolerirati ovo što čini vlada. Dakle, tu se zapravo radi o tome da je prijeđen jedan prag demokratske tolerancije. Zadnji primjeri su primjeri koje smo doživjeli vezano za odluku Ustavnog suda. Dakle, zna se o čemu pričam, o dokidanju pravilnika određenih, gdje se zapravo premijer postavio u ulogu supermena koji dijeli lekcije ustavnim sucima. Vi, a ja sam pravnik po struci, pa u nekakvoj opće povijesti države i prava, konačno pa i ustavnom pravu, učite o pravilima igre vezano za Ustavni sud. Ustavni sud u svim zemljama, dakle u svim civilizacijama, čak ga je imao i Egipat, ne, stari, pa do Grčke, Rima i do današnje moderne civilizacije, Ustavni sud je neprikosnoven. U nekim zemljama ustavni suci su zapravo imenovani doživotno, u nekima nisu, mijenjaju se. Ali u svakom slučaju to je jedno respektabilno tijelo koje štiti najvišu nomenklaturnu instituciju, a to je Ustav jedne zemlje. Naš premijer, pa se sad vraćamo na pitanje kako se ta negativnost koja postoji na jednom višem nivou, državnom, spušta u lokalni nivo, si daje za pravo da one koji su glasali drugačije nego što misli tamo neki njegov ministar, proglašava srednjovjekovnim silama zla i slično. Tako da se nekad pitam, jesam ušao možda u onaj film Ratovi zvijezde ili tako nešto slično, gdje s jedne strane imate Darth Vadera, to je naš ustavni sud, a s druge strane imate Luke Skywalkera, to je naš premijer Milanović, koji ko Jedi luta po našoj zemlji i sa svjetlosnim mačem kroji pravdu. Prema tome, premijer u jednoj kulturno civiliziranoj zemlji se to ne može dozvoliti. Ali postoji kronologija zbivanja. Dakle, idemo se uhvatiti baš samog zdravstvenog odgoja ili kako hoćete seksualnog odgoja, gdje je nama prije godinu dana gospođa Opačić poručila da nam to treba jer smo primitivno društvo. Dakle, to se samo nadovezuje jedno na drugo. Pada mi na pamet jedan seoski vic, neću ga ispričati, nije pristojan, još uvijek i dječica su budna. Pa na to bi se baš mogli pričati. Mogli bi se i pričati vicevi. Na to sad vi trebate onda uvezati izjavu ministra branitelja koji se doslovno sprda sa kardinalom, našim kardinalom, a Hrvatska je ipak dominantno katolička zemlja, gdje on poruče da očekuje da će kardinal početi vikat slabo vas čujem. Dakle, parafrazira sasvim očito ratnog zločinca Slobodana Miloševića koji je granatama napadao ovu zemlju. Kad vidite
da je sva financijska, politička i bilo koja moć koncentrirana na mjestu koje se zove državna riznica, državni budžet. Kad vidite da državni budžet tone iz dana u dan, kad vidite da zadnje izvješće kaže da je BDP pao za 1%, onda je naravno sasvim izvjesno, sasvim normalno da se ta negativnost koja postoji na nivou Vlade Republike Hrvatske države prelije u Zagreb, u Sisak, u Karlovac, u Rijeku, u Osijek, Slavonski Brod, bilo gdje drugdje. Da. I sad, jučer je premijer bio u vašem gradu. Čovjek je rekao da je kampanja, da je ova kampanja izuzetno bila prljava. Pa predsjednik vaše stranke je danas mu odgovorio, replicirao na to, rekao je da nekog više muči strah od gubitka ovih izbora. Međutim, evo, u svakodnevnoj ste kampanji, u razgovoru s građanima. Šta građane zanima? Evo. Građane zanima samo jedna jedina rečenica. Kako ćemo preživjeti? To je ono što građane zanima. Ja sam i prošli put kad sam bio kod vas bio... Ljudi koji imaju firme, dosta njih razgovara, zanima kako će platiti poreza, da ih porezna ne blokira. Da. Svaki dan obrtnici, poduzetnici, OPG-i, mala poljoprivredna domaćinstva. Dakle, oni jedino pitanje koje postavljaju je kako ćemo mi preživjeti. Ljudi čitaju novine, ljudi gledaju televiziju. Onda stvarno kad vide smrknute face premijera i naših ministara koji govore, a da ih zapravo pola ljudi i ne razumije šta kažu, kad se prijeti prstom ukidanjem računa, onih blokada, kad se prijeti prstom stalnim PDV-om, pa onda u ostalom, evo, rekli ste lokalna kampanja, pa moji lokalni SDP-ovci prijete prstom okolo po Sisku kako će dići prirez. Dakle, kad se stalno prijeti prstom po tome da će vas odrapiti po džepu, kad se prijeti prstom da stižu novi otkazi, jer naš ministar nam je rekao da ćemo lakše ući u Europu ako spustimo prag za otkaze i spustimo prag za plaću, onda vam je sasvim jasno da se svaki normalan čovjek, ali doista normalan čovjek, zapita samo jedno kako ću ja preživjeti. Obišao sam u Capragu, dakle to je jedno naselje gdje je nažalost skoro 1000 ljudi, ajde 800, nisu svi iz Capraga, ostalo bez posla kad je američka korporacija otišla iz Siska, iz bivše željezare. Pa šta možete očekivati drugo od tih ljudi nego da pitaju kako ću platiti struju, kako ću platiti vodu, kako ću preživjeti. Dva sina na fakultetu, ne možeš vraćati kredit za stan, ne možeš vratiti kredit za auto. Odgovore za to vi ne možete naći u lokalnoj politici. I tu ja ne krivim niti lokalni SDP, niti lokalni HDZ, nikog lokalnog. Nego odgovore na ta krucijalna, to su strateška, dakle, gospodarska pitanja, možete naći samo u Vladi Republike Hrvatske. Odgovor na pitanje kako ćemo sutra preživjeti nije odgovor Dinka Pintarića, ću vam pomoći pa ću vam platiti struju i vodu. To nije odgovor. Nije odgovor Dinka Pintarića, ja neću davati otkaze u svom komunalcu čime se prijeti SDP ili u svom vodovodu. To nije odgovor. Odgovor je da neko od ministara dođe i objasni gdje će Hrvatska naći kapital za odgovor na ogromne europske fondove koji nam stižu. Dakle, ako nama stižu europski fondovi teški nekoliko milijardi eura, ja nisam čuo nigdje, ni od jednog ministra, odgovor gdje će gradovi naći prvobitnu akumulaciju, da je tako nazovemo po onom starom marksističkom sistemu, on se SDP-u sviđa pa ga ja namjerno koristim, gdje ćemo mi naći odgovor u visini 100.000 eura, milijon eura, a da bi aplicirali, prijavili se na europske fondove. Ako je rješenje krize u europskim fondovima, ja osobno mislim, i tu se slažem sa profesorom doktorom Ljučićem, koji kaže industrija. Dakle, ono što našoj zemlji treba, ono što Sisku treba, mi moramo ipak imati nekakvu bazičnu industriju. Ja ne tvrdim da je moguće i realno da željezara ima 15.000 zaposlenih, 2.000, ali tvrdim da bez nekakve metalurgije u gradu od 500-600 zaposlenih, kemijske industrije od 200 zaposlenih, prehrambene od 300 zaposlenih, rafinerije koja mora imati nekih 800-900 zaposlenih, bez te fundamentalne industrije, vi ne možete razvijati niti mali obrt, niti malo poduzetništvo. Kad nemate malog obrta i poduzetništva, ja vas pitam, a što će nam silni OPG-i? Ko će kupiti krušku i jabuku na placu? Ko će kupiti odojka kod čovjeka koji je napravio nešto dobro, kvalitetnu hranu? Prema tome, mora se strateški dati odgovor na pitanje kako ćemo preživjeti. Jer
I s time ću evo završiti taj dio. Svaki će vam profesor sa ekonomskog fakulteta reći jednu činjenicu. Vi morate imati uzrast BDP-a barem 4 godine za redom na razini od 5-8% da biste mogli pričati o zapošljavanju. A mi to nemamo. Da. Inače, ono sasvim slučajno, i to se čulo od ljudi koji su u ovim udrugama za zaštitu potrošača, ono što će vlada morati napraviti, kao što rade sve zemlje Evropske unije, to je da se socijalno slabije stojećim građanima beneficira jedan dio računa za električnu energiju. Dakle, da se refundira jedan dio računa za struju. Mi to ovdje to niko živ nije spominjao, pa su se neki ljudi kojima sam to rekla silno, silno iznenadili. Ali evo, pitanje za vas je kako će se, što kao gradonačelnik sadašnji, budući, možete napraviti da se koliko toliko bajpasira ova teška situacija u kojoj se građani nalaze. Evo, dragi gledatelji, ovo je nova informacija koju sam dala i koja je provjerena. To ovo pomoć u plaćanju potrošnje električne energije. To bit će nam jedno od narednih emisija gost gospodin Rkman iz udruge Potrošač, pa će vam objasniti detaljnije, ali evo kako možete bajpasirati. Pa u sve uvažavanje udruge Potrošača, ne treba nam zapravo ništa nego zdrav razum i svijest da gradski proračuni moraju socijalno intervenirati. To nije samo. A Evropska unija traži da to radi država. No, da. To su želje. To su želje. Dakle, u ovome trenutku pitajte šta subvencionira država. Država ni u ovome gradu Zagrebu ne subvencionira niti tramvaj, niti subvencionira struju, niti subvencionira vodu, niti subvencionira plin, nemojte ga zaboraviti, paru. Dakle, to su sve energenti. Država to jednostavno ne radi. Ono što je rezultat takve, a ja tvrdim da je to totalno nesocijalna politika države, jer nije isto biti gospodarska politika države prije 10 godina, prije 5 i danas, znači jedna nesocijalna politika mora nadomjestiti svaki grad. Ja razgovaram svakodnevno sa kolegama gradonačelnicima. Dakle, i Sisak, i Karlovac, i Slavonski Brod, pa i kolega Bandić tu, pa svi se nalaze u situaciji da mi moramo socijalno intervenirati. Naravno da će to smanjiti iznose za komunalnu infrastrukturu, za gospodarsku infrastrukturu. Ali ako država ne da subvenciju, a definitivno neće dati, pa mislim, vi i ja večeras pričamo o tome da bi trebalo subvencionirati električnu energiju, a sutra se prodaje HEP i razumno je da će cijena ići gore. Dakle, idemo u sasvim jednom drugom smjeru, realno do onoga što je naše hrvatsko očekivanje. Grad će morati intervenirati, ne samo Sisak, nego i svaki drugi. Ja cijelo vrijeme govorim da nikakva obećanja ne dajem, nikakve velike planove, nego upravo to kako preživjeti. Grad će subvencionirati i struju, grad će morati subvencionirati i vodu, da se razumije, jer struktura cijene vode određena državnim propisima. Grad već sad subvencionira tamo gdje zaškripi i cijenu plina i cijenu pare. Ali jedno dobro pitanje, evo za vas i za čitav kontekst. Grad Sisak ima termoelektranu. Grad Sisak ima termoelektranu koja plaća rentu ekološku prilično visoku. Moje pitanje je koliko se od te rente vraća u grad Sisak. Ja ću vam reći smiješna cifra. Drugo pitanje, pa ako već ne možemo dobiti ništa od te rente koju naša termoelektrana plaća državi, zar ne bi bilo onda logično da imamo nekakvu ekonomsku cijenu pare? Jer je kod nas para zbog toga što je direktan cjevovod na čitav sustav, naravno par kilometara da bi došao negdje dalje do Splita, Zagreba, to su deseci, stotine kilometara, bi trebala biti bitno niža. Ne, nije, jer tržište uvjetuje da cijena pare bude i tu jednaka. Tako da moj građanin koji živi doslovno na 200 metara od termoelektrane plaća istu cijenu pare kao i one koji će živjeti jednog dana možda 2000 kilometara, dao Bog da termoelektrana izvozi tu paru i dalje. Dakle, pravo je pitanje, ako već imaš gospodarski
subjekt, a imaš ga u gradu kao što je rafinerija, pa ne možeš očekivati, što je normalno, jeftiniji benzin, ali zašto ne bih očekivao da mi jedan dio rente ekološke koju plaća rafinerija bogato državi, koju plaća termoelektrana bogato državi, završi. Hoće to biti dječje igralište, tak mi je svejedno, hoće to biti zelene površine, hoće to biti investicija u ruralno područje, pa ne kravice pasu trave, neki imaju seljaci od čega živjeti, to je dragom Bogu i nama stanovnicima sasvim svejedno. Pravo je pitanje, kad već ne dajete, i to je konačni odgovor, subvenciju za struju, pa dajte nam onda barem ovo što proizvodimo po ekonomskoj cijeni, po stvarnoj, realnoj ekonomskoj cijeni, ili nam vratite jedan dio od zagađivača u grad Sisak, a znate kakva je borba u gradu Sisku sa zagađenjem. Da. Evo, što je, to sam pitala i vašeg prethodnika i prethodne goste, što će biti ako ostanete novi stari gradonačelnik, što ćete prvo napraviti? Prvo ću sjesti za radni stol, otvoriti vrata, prekontrolirati stanje proračuna. Dakle, to je prva stvar, jer proračun, ja mislim da ni jednom gradu nije sjajna kategorija. Druga stvar, kreće velika reforma gradske uprave i trgovačkih društava. Postali smo malo preglomazni, što znači nikome otkaz pravilo jedno, ali objedinjavanje da bi se smanjila cifra koja se na to troši, to svakako. Dakle, ja ne prijetim smanjenjem plaća, naprotiv, ali mislim da se boljom reorganizacijom uprave mogu postaviti ljudi koji već jesu unutra da rade ono što do sad nismo radili, a nismo se pretjerano bavili niti europskim fondovima. Cijela Hrvatska je, po mom mišljenju, iako je grad Sisak dosta novaca dobio, na to nespremna. Gospodarstvom, jer je evidentno da uz ovakvu vladu gradovi moraju postati menadžeri, što je zapravo malo neobično, ali mi moramo postati menadžeri i voditi gospodarstvo. Zadržati, dakle, što ću učiniti? Pogledati kako zadržati komunalni društveni standard. Ne smije biti škole koja stoji, ne smije biti vrtića koji stoji, ne smije biti nezakrpanih cesta, uređenje parkova, voda mora ići stalno, kanalizacija mora funkcionirati. Dakle, to su oni prioriteti. Namjerno stavljam ovaj prioritet. Zadnje smo s njim i započeli ovaj razgovor. Daću odgovor ljudima, ne lažuć, ne obećavajući, nego ću dati odgovor ljudima, živjet ćemo ovako, preživjet ćemo na ovaj način. Dva više kod jednog obrtnika je super posao. Tri više radnika u jednoj školi je super posao. Četiri više čovjeka u jednoj farmi je super posao. Tako, preživjeti, zadržati hladnokrvnu glavu, jer hvala Bogu Sisak nije propao ni kad su nas napadali ni četnici, pa ni Turci, pa ni ovi i oni. Sve smo mi njih lijepo preživjeli, pa ćemo preživjeti ovo. Hladnokrvne glave, to ću učiniti, posložiti sustav komunalni, društveni, krenuti u reformu, veliku reformu i jednoga i drugoga, i pomoći ljudima da prežive u ovoj godini. Evo, hvala vam što ste bili kod nas u emisiji. Hvala i vama, dragi gledatelji. Sutra je repriza. Gledajte nas u idući četvrtak. Tad ćemo već znati kakvi su rezultati lokalnih izbora. Sutra obavezno gledajte u 20 sati razgovor sa kandidatom za zagrebačkog gradonačelnika Milana Bandića. S njime razgovarao moj kolega Romano Bolković. Ostanite uz program Jabuka TV i sve najbolje.